Davora Božinovića, potpredsjednika vlade, ministra unutarnjih poslova, načelnika stožera civilne zaštite i, ne manje važno u ovom slučaju, nositelja HDZ-ove liste u 6. izbornoj jedinici, u četvrtak ujutro u Velikoj Gorici ugostili su Muzej Turopolja, ali i plemenita općina Turopoljska. Božinović je u pratnji ravnateljice Margarete Biškupić obišao muzejski postav, nakon čega je prošetao do centra za posjetitelje turističke zajednice, odnosno novo otvorene multimedijalne dvorane, u kojoj je mogao doživjeti ljepote turopoljskog kraja kroz sliku i zvuk. U centru je razgovarao s predstavnicima POT-a, koji su mu ukazali na svoje probleme, naveli svoje želje i ciljeve, a ministar je nakon svega imao još i nekoliko pitanja. Govora je bila o povijesnom razvoju POT-a, ali i o povratu zemljišnih jedinica, temi za koju je u Saboru bilo već nekoliko inicijativa i rasprava, ali temi s kojom se ni jedna vlada nije pozabavila. Ja sam impresioniran i pohvaljujem sve, i grad Veliku Goricu, vrijedne članove plemenite općine Turopoljske koji nisu dopustili da ova tradicija ode u zaborav. Malo je država koja imaju ovako dugu i raznovrsnu tradiciju kad govorimo i o organizaciji života, kad govorimo o kulturnim, ali i pravnim temeljima na kojima su zapravo sazdali se današnji gradovi, ovdje konkretno Velika Gorica, ali ne samo Velika Gorica, i Novi Zagreb je, kao što znamo, dio nekadašnje plemenite općine Turopoljske. Ono što svi skupa moramo učiniti, to je da ovim vrijednim i entuzijastičnim ljudima pomognemo kako bi ova tradicija postala prepoznatljiva i izvan Republike Hrvatske. Kušao je ministar i domaće specijalitete, turopoljske delicije, i to u društvu kolega s HDZ-ove liste, gradonačelnika Dražena Barišića i njegova zamjenika Krešimira Ačkara. Danas smo ovdje prezentirali potpredsjedniku, dakle, ono što je dio našeg identiteta, to je Muzej Turopolja i naša turistička zajednica koja sada ima, dakle, i novi interpretacijski centar gdje se može prezentirati naša povijest. Konačno na jednom mjestu, fokusirano, sublimirano, dakle, sa svim onim najbitnijim činjenicama, vrlo autentično i stručno napravljeno i prezentirano. Obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, sada teško je očekivati veliki broj posjetitelja, ali sasvim sigurno u budućnosti, kada će itko doći, ko će doći u ovaj naš kraj, dobro je da u nekom kratkom vremenu ovdje, u ovom ambijentu središta grada Velike Gorice, da može omirisati naše Turopolje. Cijelo društvo prošetalo je i gradskim središtem na kraju još jednog Božinovićeva posjeta našem gradu. We'll be right back.